Bye. Lijepi pozdrav vam. želim, dobrodošli još jednom u Dibago TV studio. Predstavljamo vam partnere Dibaga koji je, evo samo za nekoliko dana, 2. i 3. lipnja u novo otvorenoj zagrebačkoj algebri. Vi koji imate karte za fizički dolazak, dobro nam došli. Vi koji nemate, još uvijek možete nabaviti karte za online gledanje svih predavanja. Partner kojeg danas predstavljamo je Veniture, sa mnom je Ana Dukić, Atlesian konzultant je, u tako, ja sam dobro to sam je, je, Daj nam, molim te, dobrodošla za početak. Hvala, bolje našla. Za početak mi objasni što je to Atlesija, što je Atlesijan konzultant i što je Veniću. Može. Može. Ajmo krenuti od Atlesijana koji je u biti baza svega. Atlesijan je jedna uh, velika tvrtka iz Australije uh, koja pruža proizvode koji su u biti rješenja u razno, u principu pruža proizvode za digitalnu transformaciju. Da li će to biti nekakav projekt management, work management uh, ili običan ticketing sistem, samo dokumentacija, stvarno je ovaj širok spektar svih njihovih proizvoda. A ja kao konzultant skupa sa svojim kolegama u Venuture sam zadužena u biti da našim klijentima i potencijalnim klijentima što više približim u biti atlesijanova nova rješenja i kako mogu što bolje poboljšati svoje poslovne procese. Super, Ko bi bili tipični klijenti, na primjer? Pa, tipični klijenti su, u principu kad je Atlassian tek krenuo, nekako je fokus bio samo na IT-u, ali da pače sad je to se proširilo i na automobilske industrije, na osiguravajuća društva, na banke, na trgovačka društva, web shopove. Tako da kažem, sad je IT sektor samo jedan mali dio Atlesijana. Uh -huh. Ali isto tako vjerujem da svi koji rade u IT-u i koji gledaju da sigurno su čuli za Jiru, i da Confluence i da to vjerojatno svakodnevno u svom poslu koriste. Dobro, Venture je tvrtka koja radi onda implementaciju tako Atlassian je, digitalizacije. Tako je, tako uh, je. je u principu Atlassian uh, platinum i enterprise partner, što bi to značilo ovako na naški, kao što smo rekli prije, mi u stvari pružamo sve konzultacije vezane za Atlassianove proizvode, implementacije klijentima, dajemo prijedloge kako bi mogli nešto poboljšati i prije smo bili svi u jednom, sad smo se odvojili, imamo jednu sestrinsku firmu koja također radi integracije za Atlassian Marketplace, dakle, programiraju se razno razni add novi sve što je klijentu potrebno biti, može to biti za Marketplace, a može biti nešto konkretno ono što klijentu treba, vi samo ste? za njih da se ovoga izrađuje. E, vi ste tvrtka iz Splita, Vama su uredi u Splitu, je li tako? E, ovako, nama su uredi, sve je počelo u Njemačkoj. Aha, sve vam je počelo u Njemačkoj i onda se to proširilo na Hrvatsku. U Hrvatskoj smo u Splitu i u Zagrebu. Nakon toga je išlo na Tursku i sad smo po novom i u Dubaju i u Bosni i Hercegovini. Tako da smo dosta ovoga, dosta je rasprostranjeno. Dobro, koliko vas radi? Ajmo prvo na ovaj dio koji je tu u Hrvatskoj. U Hrvatskoj nas je trenutno 15-ak i to je, kažem, to su baš, specificirali smo se u konzultantskim uslugama. A sve skupa bi nas moglo biti oko stotinjak po svim mm -hmm. državama, uključujući, kažem, Njemačka, Turska, Dubaj, Dobro. Bejha. Nešto se malo tu i programira, rekla si nam, pa možeš li nam to malo približiti što, kako i koliko vi developera imate? E, pa je, to sam u biti spomenula, to je sad odvojeno na drugu firmu. E, ima desetak developera, uglavnom je to sada, fokus je na cloudu. Mm -hmm. Dakle, cloud development, ima nešto iz servera data centra. Ali ovaj, kažem, programiraju se Jira Edonovi i Confluence Edonovi također za Atlassian Marketplace. A Atlassian Marketplace je ništa drugo nego nešto slično Google Playu za Android. <laughs> I tako, uglavnom je za Atlassian. Dobro. I koji je vama cilj na debugu? Malo se predstaviti, pretpostavljam, developerskoj zajednici. Pa tako je, naš je cilj u biti predstaviti se developerskoj zajednici, oni za koji nisu čuli za nas da se upoznamo s njima, da im približimo u biti kako Džira može biti zanimljiva, okay. nekima možda i nije, ali zaista može biti zanimljiva i e Confluence i svi ostali alati mogu biti stvarno korisni na kraju okay. dana. U, kao jedan alat kojim se developeri mogu služiti da im olakša njihov posao. Je. Gdje će oni to točno moći? Na vašem butu, pretpostavljam, s će moći razgovarati? Tako je, to će biti na našem butu. Bićemo kolegica Olga, konzultantica ja i također će biti ekipa iz marketing tima. Tako da nadamo se da će biti uspješno. kažemo ovo je sad, pogotovo ovo vrijeme koje je iza nas, nadamo se, iza nas ovoga je bilo dosta, ajmo reći nezahvalno jer su ljudi radili remote, i samim tim je stvarno bilo potrebno da se ti alati koriste što je efikasnije, da bi svi procesi mogli biti onako usuglašeni, da bi sve moglo biti, ovaj kako bi se rekla kod nas, up to date. Kako je u vašoj IT niši, dakle radite u konzultantske usluge za atlesijan, je li nedostaje ljudi, jeste li vi u potrazi za novim kadrovima? Naravno, naravno u potrazi Kakvi smo ljudi za... se traže i što im se nudi? Straže se samo ljudi koji su voljni, željni učenja, uh -huh. tako da nije opće bitno, ne treba to biti sad nekakav level senior, bitna je samo volja, volja za učenjem, volja za napredovanjem i to je u biti sve u ovom trenutku što je potrebno. A ono što mi nudimo je odličan tim, uh -huh. tako da mislim da je to prvo i osnovno. Dobro, kad kažeš odličan tim, što to znači? Dobra atmosfera, To dobra znači, za dobra, dobra atmosfera, dobra zafrkancija, opuštenost na poslu, dosta smo fleksibilni. Ali ono, kad se radi, radi se, a kad se šali, onda se šali. Dobro, znači i o tome se ljudi pretpostavljam mogu informirati na butu. Tako na je, dvogu. to će se isto moći informirati na butu. Također i do tada se može vidjeti naša web stranica, naš LinkedIn profil. Tako da sve tu, sve piše. Super. Hvala ti što si nam predstavila, Veniture. Ja, Vidimo se dakle 2. i 3. lipnja. Biće tamo i Veničer but, Moći ćete doznati kakvi poslovi se nude, kakve alate vam nude da vam olakše vaš programerski rad. Ne zaboravite, još jednom ću ponoviti tipu 2. i 3. lipanj, Algebra, Zagreb. Vidimo se.